Bog, draga djeco! Danas se nalazimo u šumi i pokazat ćemo vam koje se sve životinje tamo nalaze. Šuma je mjesto na koje se možemo sakriti od sunca ljeti, pronaći prve vjesnike proljeća u proljeće, vidjeti razne boje u jesen, a u hladnu zimu šuma spava i priprema se za dolazak proljeća. Divlja svinja. Ris. Lisica. Jež. Tvor. Vjeverica. Plavetna sjenica. Jelen. Kuna. Zec. Vuk. Srna. Miš. Poljski vrabac. A sada sve ponovimo. Zec. Vuk. Divlja svinja. Jež. Tvor. Lisica. Ris. Srna. Kuna. Jelen. Miš. Poljski vrabac. Plavetna sjenica. Vjeverica.